želim svoj život i borbu na neki način rad da posvetim Republici Srpskoj. Ako svako od nas to kaže, bez obzira na godine, bez obzira na profesiju, bez obzira čim se bavi, ova zemlja ima budućnost. Ako svi budemo se te riječi držali kao major Milan Tepić i damo riječ da ćemo ostati ovdje, ova zemlja ima budućnost i ne treba niko da se brine. Ne treba da se plašimo ni bilo kojih sankcija. Ne treba da se plašimo ni bilo koje svjetske sile. Ako svi to kažemo i ako održimo svi tu riječ. Evo, na ovaj dan, na ovaj svečani trenutak, nek nas obavežu riječi majora Milana Tepića, da se te riječi i naših datih riječi držimo, pretvorimo u djela i da kada jednom kažemo da ostajemo u Republici Srpskoj, da se borimo za našu otadžbinu, da važe i da budu vavijek i zauvijek. Živjela Republika Srpska, živjeli naši junaci, živjeli naši heroji i da ih se vječno pamtimo i sjećamo. Živi bili, neka je srećan dan Republike Srpske. Hvala njih.